Lijepo vas pozdravljamo, poštovani gledatelji. U ovome programu imamo čast i zadovoljstvo predstaviti jednu vrlo važnu i vrijednu knjigu i obimnu. Riječ je o knjizi Miroslava Akmađe, Franjo Kuharić, podnaslovljena je Kardinal i vlast. Knjiga koja je u posljednje vrijeme izazvala jako mnogo zanimanja hrvatske javnosti, koja je feljtonizirana u dijelu domaćega tiska i koja će se tek zbog svog obima i publicističkog značaja iščitavati, vjerujem, i godinama. Sa mnom su večeras ovdje u studiju autor Miroslav Akmađa. Dobar vam večer, dobrodošli. Dobro večer, bolje vas našao. I recenzent knjige, gospodin Antun Mikić. Dobar večer i vama, poštovanje. Dobar večer. Možda da započnemo, gospodine Mikiću, s vama, da vas pitam kako ste vi ovu knjigu čitali, kako ste je doživjeli i kako je ocjenjujete u ovom našem publicističkom prostoru? Pa evo, ja moram priznati da sam sretan činjenicom da sam tu knjigu mogao čitati prije nego je ugledala svjetlo dana, odnosno da me je profesor Akmađa zamolio da budem jedan od recenzenata. Ja sam prije svega sretan što se tog posla obrade, proučavanja i objave knjige o kardinalu Franji Kuhariću dohvatio upravo profesor Akmađa, jer ga držim jednim od najboljih poznavatelja odnosa između crkve i države u drugoj polovici 20. stoljeća. On je skoro pa pionir upravo te grane, odnosno tog dijela naše suvremene hrvatske povijesti. I u tom kontekstu jedino se i mogla obraditi tematika Franje Kuharića, jer se oko njegove osobe i oko njegove službe prelamala na neki način i cjelokupna povijest između hrvatske države tadašnje, odnosno jugoslavenske države i hrvatskih komunističkih vlasti, crkve s druge strane i naravno javnosti koja je bila i crkvi i državi u to vrijeme zajednička. Tako da iz tog konteksta poznavanja podrobno te tematike mogla je niknuti jedna ovako značajna knjiga. Kardinal Franjo Kuharić sam po sebi je značajna figura druge polovice 20. stoljeća. O tome vjerojatno vašim čitateljima, odnosno našim gledateljima, ne treba posebno obrazlagati zbog čega. Meni je drago da je ova knjiga nastala kao plod jednog ozbiljnog, dugotrajnog rada. Česta je pojava, pa i u dijelu naše domaće historiografije, da se povijesne knjige, odnosno knjige o pojedinim događajima, ljudima i procesima koji su obilježili povijest, često pišu bez prevelikog oslanjanja na konkretne tvrde dokumente koje su negdje po nekim prašnjavim arhivima i negdje u nekim ladicama, jer je to naravno puno lakši pristup. Puno je lakše pisati onako kako bi se čini da je nešto bilo, negoli kako nešto uistinu jest bilo, da bi se došlo do prave istine ili da bi se došlo što bliže istini o događajima koji su obilježili našu prošlost, moguće doći do nje samo na temelju mukotrpnog, dugotrajnog rada. Profesor Akmađu upravo resi ta jedna osobina da je jako vrijedan. Ne poznam osobno čovjeka koji je u zadnjih 15-ak i više godina boravio u više sati, u više arhiva koji su važni za ovu tematiku, ne samo Hrvatskog državnog arhiva, nego i arhiva pojedinih biskupija u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini, privatnih arhiva do kojih je mogao doći. I da bi na temelju milijuna vjerojatno iščitanih dokumenata i papira bio u stanju složiti jedno ovakvo djelo koje je u konačnici ipak dovoljno pitko da ga može čitati i zainteresirani, neupućeni promatrač, ali dovoljno stručno da se na temelju ove knjige mogu nastaviti istraživanja i o kardinalu Kuhariću i o vremenu u kojemu je on živio i kojega je u dobroj mjeri i obilježio. Ova tema svakako nije završena, ali siguran sam da svatko tko će joj u budućnosti pristupiti, neće joj moći pristupiti ne konzultirajući i ovu knjigu, jer je ona temelj za svako daljnje izučavanje, proučavanje kako odnosa između crkve i države u vrijeme komunizma, tako i u ulozi kardinala, nadbiskupa pa kasnije i kardinala Franje Kuharića u toj povijesti. Drago mi je, s druge strane, da je riječ o autoru koji toj temi ipak pristupa sine ira et studio i koji se prema dokumentima na koje je u svom djelovanju nailazio odnosi pošteno. Dakle, znanstvenički pošteno. Ništa ne ostavlja neobjavljeno, svemu pristupa stavljajući dokumente do kojih dolazi u kontekst vlastitog poznavanja tih odnosa, odnosno teme o kojoj govori. Tako da ja uistinu, evo, nešto je autor tu, ali ja uistinu ne vidim da se ove teme u
ovom dijelu spektra, dakle, kad je riječ o Franji Kuhariću kao javnoj osobi, o Franji Kuhariću kao dioniku pojedinih političkih i društvenih procesa, ne vidim boljeg autora od Akmadže koji se tog posla dohvatio. Naravno, ovo nije gotov posao. O Franji Kuhariću možemo govoriti iz drugih aspekata što autor sasvim otvoreno i pošteno u toj knjizi i prizna. On i sam kaže da se nije toliko bavio duhovnim životom, duhovnim razmišljanjima kardinale Franje Kuharića. Ja sam isto tako imao sreću čitati neke njegove zapise, pa i dio njegovog dnevnika, i mogu posvjedočiti da bi se jedna velika i ozbiljna knjiga mogla napisati i na tu temu. No, profesor Akmadža je procijenio da to nije njegova tema, da tu temu treba prepustiti nekima drugima i na neki način čak i bacio rukavicu objavom ove knjige i nekim fusnotama unutar te knjige da se tog posla dohvati neki teolog ili netko tko bi toj teološkoj tematici bio bliže. On se zadržao na onemu što mu je blisko, na državi, komunističkom vremenu, odnosu između crkve i države, društvenim procesima tog vremena i ulozi crkve koja, vidjet će svaki čitatelj ove ili nekih od ranijih knjiga koje je isto tako već publicirao profesor Akmadža, nisu bili niti jednosložni, niti jednostavni. I na njih je nemoguće gledati plošno. Dakle, i ti odnosi između crkve i države bili su složeni. Ne može ih se crtati samo crnim ili bijelim bojama. Ponekad je potrebno upotrijebiti cijeli spektar da bi se ta slika što vjernije i što bliže istini dočarala. Tako da će možda biti razočarani oni koji na to vrijeme druge polovice 20. stoljeća gledaju plošno. Ili možda ideološki ostrašćen. Baš tako. Ponajčešće je zbog svojih ideoloških uvjerenja. Bilo kao na isključivo pozitivno ili na isključivo negativno vrijeme, i koji bi na crkvu kao instituciju gledali samo kao na instituciji koja se cijelo vrijeme suprotstavljala tom režimu i borila za nacionalne interese. U svakoj od tih tvrdnji do duše ima istine, ali nijedna od tih tvrdnji nije puna istina. Tako da mi je drago da u ovoj knjizi, odnosno ozbiljno čitajući i iščitavajući ovu knjigu, može se dobiti i ozbiljan, pošten čitatelj će dobiti cijelu lepezu tih složenih odnosa i te složene teme koja je još uvijek predmet izučavanja i još će dugo biti predmet izučavanja. Hvala vam lijepa za sada. Profesore Akmadža, najprije isprika što ste vi ovdje, a niste u nekom od arhiva kako vas je gospodin Mikić tako lako smjestio i prepoznao. Kako je ova knjiga nastajala? Ovo nije vaše prvo bavljenje našim kardinalima. Naravno, Kuharić nije prvi. U kojoj mjeri su vam vaše iskustvo pisanja prethodnih knjiga pomoglo da se upustite u ovo jedan opsežan, poprilično veliki projekt na kojem ste radili više od jednoga desetljeća? Normalan i jednostavan slijed. Znači, ja sam išao i nekakvim normalnim kronološkim slijedom. Prvo sam se bavio kardinalom Stepincem, iako manje nego od drugima, zato što komunističko razdoblje koje se ja bavim, on u njeme nije dugo živio ni djelovao. Onda sam kardinalom Šeperom, pa crkveno-državnim odnosima općenito. I svo to vrijeme sam polako slagao u ladicu, što bi rekli, sve ono što se tiče Kuharića, jer je on uvijek bio sastavni dio toga i bez njega je to nemoguće dovesti do kraja. Kako sam završio zadnju knjigu Odnosi crkve i države do 80. do Titove smrti, htio sam zaokružiti priču do 90. I zapravo se prvotno knjiga trebala zvati Franjo Kuharić i komunističke vlasti. Međutim, kako sam imao sreće da je Katolička crkva, odnosno Zagrebačka nadbiskupija, imala povjerenja u mene da mi otvori dnevnike nadbiskupa Kuharića, rekao sam onda zašto ne idemo do kraja. Onda sam odlučio taj cijeli njegov život spojiti sa povješću crkve i države u drugoj polovici 20. stoljeća i komunistički, znači, režim i vrijeme Domovinskog rata. Poklopilo se i niz okolnosti i da se te okolnosti nisu poklopile, ta bi knjiga bila puno siromašnija. Znači, poklopilo se to nakon svega što sam skupio, da je prije neki godinu, dvije se otvorili udbine dosjeji i spisi oko tih vremena i tih problema. I imao sreću da dobijem, jeli, ili povjerenje, kako hoćete, da dobijem dnevnike na uvid. E sada kad imate sve to skupa, znači partijske spise, udbine spise i Kuharićev dnevnik, i kad možete to usporediti, tek onda možete dobiti pravu sliku. Sve ovo, bilo koji segment da od toga nedostaje, knjiga bi bila zakinuta i ne bismo dobili realnu sliku u potpunosti ni o Franji Kuhariću kao osobi, ali ni o odnosima crkve i države u tome vremenu.
Pa upravo ozbiljni čitatelji te knjige, između ostaloga neki novinari i urednici koji su tu knjigu i feljtonizirali, ističu vaš pristup dokumentima kao jedan vrlo korektan, izrazito korektan pristup, znanstveni pristup činjenicama, onome što ste pronalazili i jednu u stvari suštinsku odgovornost povjesničara, znanstvenika, da one činjenice, one argumente koje dobije na uvid, da onda s njima odgovorno raspolaže, da ih stavlja u pravi kontekst, dakle da ne dodaje, da ne fikcionalizira dijelove povijesti, čemu su naravno neki povjesničari ili neki tumači povijesti bili često skloni. U kojoj ste mjeri bili svoj osobni život, a i ovaj profesionalni, posvetili Kuhariću? Dakle, kažem, to je trajalo više od desetljeća. Kako ste uopće živjeli u ovom našem svijetu sa ovim živim ljudima oko sebe? To jest možda ovako jedno popularno pitanje, ali mi se čini da kada se na tako intenzivan način uroni u nečije dnevnike, u jedan dio povijesti koji nije samo povijest jednoga čovjeka, nego je to povijest jedne države i jedne crkve u toj državi, da onda mnoge druge stvari su u drugome planu. Ili se možda varam? Ili ste vi to jednostavno uspijevali? Pa nije jednostavno, da se razumijemo, nije jednostavno. Prvo, zato vi kad čitate dnevnik nekog čovjeka, vi se s vremenom imate osjećaj da poznate tog čovjeka. Mm-hmm. Dobro, ja sam osobno poznao Kuharića, ne puno, neću se hvaliti da sam puno, par puta smo razgovarali. A to su bile moje mladenačke dani kad se ja nisam ni znao da ću se baviti povijesti. Ali imate i tu situaciju da se vi u tim istraživanjima, pisanjima susrećete sa ljudima koji su s njim radili, koji imaju već neka svoja viđenja o njemu, koji ga doživljavaju iz svog aspekta. Nekome nije bio drag jer nije možda dobio župu ili ovo ono što je htio i tako dalje. Nekoga je obožavao i tako dalje. I sad možete pasti u zamku da potpadnete pod te utjecaje. I jako je bitno svakom povjesničaru izbjeći te utjecaje, izbjeći svoje osobne nekakva gledanja, jer morate izbjeći svoja politička razmišljanja, morate izbjeći to jeste li vjernik ili niste vjernik i tako dalje, da biste ozbiljno tome pristupili. Jednom prigodom, jednom znanstvenom skupu, jedan moj kolega je izložio nešto i rekao, sad će vam nakmađa o činjenicama. Znači, kao da se na neki način htio narugati, šta će, nisu bitne. Ali u stvari je to kompliment. To je zapravo meni bio kompliment, kao što je jedan vaš kolega u jednim novinama pisao da je Akmađa arhivski štakor, jer ne izlazi iz arhiva. Jel? Pa je valjda mislio da je to isto kompliment. Da, i ja sam to isto shvatio kao kompliment. Meni dobro, štakori više pojedu knjiga nego što ih pročitaju, ali dobro. Ajde recimo da je ta metafora ovako jedna meni nije smetalo. Široka. Da. Nije mene, jer se time zapravo potvrdilo da sam ja čovjek koji radi na dokumentima, koji istražuje i koji neće ništa prepustiti slučaju i neće filozofirati na osnovu rekla kazala i donositi nekakve zaključke prije nego dobije uvid u sve što treba dobiti uvid. I u tome kad čovjek uspije ostati objektivan, bez obzira znači, na svoje političke stavove, vjerske stavove itd., to je uspjeh za čovjeka. Jesam li ja u tome uspio ili ne, neka čitatelji prosude, ali ja sam se u tom smislu trudio. Da, riječ je o doista obimnoj, vrlo ozbiljno sačinjenoj knjizi sa mnogo fusnota, mnogo znanstvenih referenci, sa mnogo imena unutra. Dakle, knjiga je s ove profesionalne strane jako dobra. Gospodine Mikiću, vas bih pitao, vi ste sigurno imali o kardinalu Kuhariću naravno i prije stav, prije ove knjige, u kojoj mjeri se taj vaš stav, neću reći revidirao, nego nadogradio, promijenio nakon što ste čitali ovu knjigu, dobili uvid u ovo što je profesor Akmađa istražio? Ja sam isto kardinala Kuharića osobno poznavao. Bio sam i zaposlenik institucije jedne crkvene koje je on isto tako bio, za koje je on bio odgovoran, Informativne katoličke agencije i kasnije Hrvatskog katoličkog radija. I mogu reći da je to isto jedna od osobina kardinala Kuharića je zapravo to da je on bio isti i prema vani, prema široj javnosti, u razgovorima s vlastima, u razgovorima s tužiteljem Blaževićem, kao što je bio i u razgovoru sa svojim suradnicima, sa svojom bližom okolinom. On, dakle, kod njega uistinu nije bilo nikakve prijetvornosti. Tako da onaj tko ga je mogao ili tko ga je imao prilike upoznati u živo, neće se puno iznenaditi kroz čitajući sadržaj iz ove knjige. Tu nema nikakvih skrivenih istina o njemu. On nije bio čovjek koji bi javno pričao jedno, a privatno u užem krugu drugo. Stavove koje je imao, do kojih je ponekad i sporo dolazio, ponekad je dugo odvagivao kako postupiti u nekoj crkvenoj stvari. Kaže uvijek da crkva dosta sporo reagira i dosta sporo donosi odluke. Ali jednom kad bi donio odluku, onda bi ju odlučno
proveo. Tako da ja osobno moram reći da nisam iznenađen slikom koju nam knjiga Franjo Kuharić, profesora Akmadže, donosi pred oči na svojim stranicama. Jedino što se u njoj može naći toliko puno detalja o njegovim susretima, s toliko puno ljudi od kojih su neki i živi, i utoliko je možda ta knjiga osjetljivija nego li neke druge knjige povijesne koje se bave 18. ili 17. stoljećem. Dakle, utoliko što i mnogi živi svjedoci postoje koji... I ta povijest je još uvijek živa. I da, ta povijest je uvijek živa. Povijest uvijek ide, ona se nikad ne zaustavi pa krene iz početka. Ono što danas živimo uvijek je uvelike određeno i onime što se dogodilo prije 50, pa čak i onime što se dogodilo prije 2000 godina. Tako da utoliko su i stari Latini bili pametni kad su govorili da je povijest učiteljica života. Ali čitajući ovu knjigu i dobri poznavatelji kardinala Kuharića moći će puno naučiti o procesima u kojima je kardinal Kuharić sudjelovao, o mnogim skrivenim i manje poznatim detaljima iz novije hrvatske povijesti i iz one od prije 90. ali i iz one koju evo, mi koji smo srednje dobi, sredovječni, koje se sjećamo, dakle, početka stvaranja hrvatske države. I moći će bolje možda procijeniti i neke odluke koje su i državne vlasti donosile u to vrijeme i prije 90. i nakon 90. pa možda čak i bolje upoznati karaktere nekih ljudi koji su punili, pa neki od njih još uvijek pune javni život u Hrvatskoj, bilo preko medijskoga, bilo preko neke druge vrste javnoga djelovanja. O kardinalu svakako ova knjiga ne bi trebala reći ništa negativnoga. Ja barem nisam stekao taj dojam. Dakle, netko se može razbuditi i može revidirati neke svoje umjetno stvorene stavove o kardinalovim stavovima i o kardinalovim postupcima. Od njega su mnogi očekivali, neki su očekivali više nacionalizma nego li je on ispoljavao, neki su očekivali više pobožnosti nego što je on živio. Dakle, ona može eventualno narušiti krivo stvorene slike o njemu. Ali oni koji su ga realno poznavali i koji su na njega i na njegovo djelovanje realno gledali mogu biti samo učvršćeni u svojim saznanjima o kardinalu Kuhariću. Inače, meni se čini, evo kad već o njemu govorimo, kardinal je stvarno jedna jedinstvena figura i jedna neizostavna figura u povijesti 20. stoljeća, povijesti hrvatskog naroda 20. stoljeća, ne samo povijesti Katoličke crkve. I dobro je opisan i na kraju ove knjige iz ustiju drugih koji su o njemu govorili. Meni je recimo bio zanimljiv taj opis njega kao čovjeka blage naravi, dakle čovjek u kojemu se spaja i blagost, blaga narav, ali i odlučnost pastira. Tako ga opisuje jedan njegov poznavatelj. I to je dosta dobar opis kardinala koji je i prema svojim suradnicima u izravnim kontaktima bio i blag i odlučan. Blag u smislu čak i opraštanja grešaka koje je kod njih uočavao, čak i davanja druge, treće i pete prilike da sve dok je vjerovao, a često je vjerovao, u plemenite namjere svojih suradnika. A s druge strane bio odlučan i neki će se začuditi do koje mjere odlučan u primjerice razgovorima s predstavnicima komunističke vlasti. I možda će neki se začuditi s koliko slobode i otvorenosti je on nastupao, primjerice braneći čast kardinala Stepinca, što je u to vrijeme bilo protuzakonito. A da mu se ipak nije dogodio ni zatvor, ni progon, da on ipak zbog tih svojih stavova nije snosio neke sankcije od strane države, osim stalnoga podmetanja, stalnih natezanja i stalnih prijepora, koje su više bili skriveni negoli otkrivaju se ovom knjigom. Tolika pisma, toliki susreti, toliki široj javnosti nepoznati stavovi i detalji. Međutim, kažem, onima koji će komunistički režim opisivati samo u onim crtama kakav je on bio, možda 46. ili 47., biće im možda čudno vidjeti da 68. ili 75. jedan kardinal može, pa i u nazočnosti samoga Tita,
raspravljati s komunističkim dužnosnicima na način da otvoreno krši sve tadašnje standarde i stavove koje su ti isti državni dužnosnici koji su u svojim rukama imali uistinu veliku i realnu moć, a da mu se na kraju ipak ništa nije dogodilo. S druge strane, recimo taj odnos njegov prema hrvatskoj emigraciji, možda će biti razočaranih kad otkriju i kroz ovu knjigu da je on uvijek bio protiv radikalizma i da je uvijek bio otvoren za bilo kakvu i najmanju mogućnost da i s državnim vlastima, pa i onda kad su one na drugoj strani, kad u njima ne vidi prijatelje nego suparnike, pa skoro pa i neprijatelje, da s njima i dalje održava bilo kakav, odnosno kakav takav kontakt, da stvari pokušava rješavati dijalogom, da pokušava čak i neke usijane glave u crkvenim redovima i u redovima pojedinih hrvatskih grupacija, posebno u inozemstvu, da pokušava jednostavno stati na loptu. Tako da ovdje nam se i kroz ovu knjigu uistinu pred lice nam dolazi jedan dobar čovjek koji je imao neke ideale u svom životu kojih se uistinu držao od početka do kraja, od kojih nije odustajao, premda u obrani tih ideala nije stvarao neprijatelje, dakle nije se nadmeno odnosio prema svojim suparnicima. Pa evo, u trenutku smrti Tita, kojemu on ne može puno toga zahvaliti, odnosno više je imao neprilika zbog djelovanja tog državnika negoli nekih lijepih trenutaka, on otvoreno moli za njega, moli za spas njegove duše, čak i otvoreno promišlja na način, ono, pa ipak je u djelovanju tog čovjeka bilo i nečega dobroga, ko zna, možda nakon njegove smrti bude i gore. Tako da sve te nijanse kojima je on pristupao ljudima, pojavama i procesima kojima je svjedočio, sa stranica ove knjige nam dolaze pred oči i vjerujem da su vrijedne i naše i pozornosti budućih čitatelja. Profesor Akmaža, kada ste vi, u kojem trenutku ste znali da je ova knjiga gotova? Dakle, kada čovjek uđe u arhive, kada uđe u prašnjave i razne dokumente, kao onaj arhivski štakor, u kojem trenutku znate da je stvar gotova i da trebate početi objedinjavati podatke i stvarati svoju knjigu? Nažalost, ja nisam znao da je gotova ni onda kad je bila gotova. Aha. Jer svako toliko se pojavi nešto novo i nikad nema kraja. Na to sam i mislio, u stvari, na te dokumente koje iskrsavaju. Iskrsavat će još. To nije sve. Pa gdje su Vatikanski arhivi, gdje je Beogradski još neki arhivi i tako dalje. Znači, iskrsavat će, ali povjesničar mora znati, imaju često mladi, naročito povjesničari, problema što ne znaju stati, ne znaju kad je kraj. Morate znati presjeći i reći to je za sada dosta. Pa dajmo priliku ili sebi ili drugima da nastave na ovome gdje sam ja stao. Normalno da to nije knjiga koja sve govori o Kuhariću, niti je to konačni sud o Kuhariću. Mnogi budući povješćari, teolozi, filozofi, ko će se već s njim baviti, će donijeti možda i neke drugačije stavove, ali će se morati s njome koristiti da bi mogli do toga doći. Znači, ne treba ništa idealizirati. Znači, što reče kolega Mikić, on je bio dobar čovjek, ali nije bio ni bezgrešan čovjek, znači koji Stepinac i koji Papa. Imao je i svojih mana i nedostataka i suočavao se sam sa, u raznim trenucima i sa defetizmom i sa situacijama da bi htio otići, da bi htio prestati. Jer je i on čovjek koji svi mi, ali za razliku od mnogih on je uspio to savladati, pobijediti i doći do kraja. I to je njegov uspjeh. Ponukali ste me da vas pitam kako je kardinal Kuharić doživio rane 90. u Hrvatskoj, vrijeme rata, progonstva, rušenja crkava, dakle vrijeme koje je bilo za cijeli narod, za državu, krizno i kritično. Spomenuli ste da u nekim trenucima je osjećao i defetizam, da se to vidi, ali ja kao recimo mladi čovjek kojega je tada gledao i slušao, nisam primijetio da nekakav strah, nisam primijetio paniku, barem kod njega, djelovao je poprilično smireno i nekako mislim da je znao koja je njegova uloga u tome trenutku, ne samo u crkvi, nego i uopće u narodu. Svjestan je on bio svoje uloge itekako. To on napominje i u svom dnevniku i govoreći zašto piše dnevnik, da je to jako bitno. Međutim, jedno je pisati u svojoj samoći sobe, u dnevniku svoje
misli, a drugo izići pred javnost. S tim se često suočavao i Tuđman, jedan njegov nastup prema vani, njegov nastup intimno, nisu često se... Znači, to su osobe koje znali su što znači njihova uloga u životu Hrvatske tada i kako se trebaju ponašati i postaviti prema vani. Tako da u tim teškim trenucima je trebao takav čovjek. Iskreno rečeno, ja uvijek govorim, ni u jednom razdoblju hrvatske povijesti možda katolička crkva se nije pokazala svoju snagu i dosljednost kao u vrijeme Domovinskog rata. Teško je naći zamjerku u katoličkoj crkvi, ne samo Kuharić u vrijeme Domovinskog rata. Što je trebalo sudi, su osudili, što je trebalo pohvaliti, su pohvalili i stalno radili na miru. Bilo je mnogo i te karitativne uloge. To svega to. Pa, sjećamo se i da spomene recimo samo jednog Srećka Badurinu ili druge biskupe koji su u tome sveme sudili. Teško bi sam Kuharić kao predsjednik biskupske konferencije mogao sam nešto napraviti bez dobre suradnje sa svim tim biskupima. U tom vremenu je stvarno bila dobra suradnja. Nije takva suradnja bila, vidjet će čitatelj u knjizi, u ranijim razdobljima u vrijeme komunizma među biskupima, ali u vrijeme Domovinskog rata su stvarno jedinstvo bilo apsolutno. A kakav je bio odnos kardinala Kuharića spram Vatikana? Pretpostavljam da se i on kroz godine njegovog kardinalskog nadbiskupskog djelovanja mijenjao ili kako bih to rekao, poprimao nekakve drugačije oblike. Da se razumijem, što se tiče odnosa prema Svetoj Stolici, uvijek je to prva poslušnost. Tu je bio nepokolebljivo poslušan. Ali da je bio kritičan, gdje je trebalo biti kritičan, je bio. Šta je njega posebno smetalo svih tih godina kod Svete Stolice? Jako mu je išlo na živce diplomacija. Što oni stalno nešto diplomatski, nešto neće reći konkretno, neće iskreno, što uvijek nešto zaobilaze, to ga je smetalo i kod nekih nuncija u vrijeme komunizma, a smetalo ga je naročito i u vrijeme Domovinskog rata kad nije mogao shvaćati neke postupke, ali je, s obzirom na bliskost sa Ivanom Pavlom II, uvijek preko njega i s njim nalazio ipak utjehu i rješenje da to ide dobro. Gospodine Mikiću, ko je idealan čitatelj ove knjige? Pa ja bih rekao svatko onaj ko voli povijest, ko je zainteresiran, ko voli politiku, ko je zainteresiran za društvene procese, posebno one novijega vremena. Naravno, prije svega oni koji vole crkvu, koji se smatraju vjernicima, koji su o kardinalu nešto čuli ili ga osobno upoznali. U širem smislu te riječi, ja bih rekao da ovu knjigu u ruke treba uzeti svatko onaj kome je i minimalno stalo do svoje vlastite opće kulture. Jer znati barem minimalne činjenice o novijoj hrvatskoj povijesti i barem minimalna saznanja o odnosima između crkve i države i ulozi crkve u novijoj hrvatskoj povijesti, ja bih rekao da je potreba svakoga tko se želi barem minimalno smatrati upućen u društvene procese i upoznavanje svijeta u kojem živi. Tako da se uistinu ne treba bojati niti njenog obima. Ne moraju se čitati kao roman od početka do kraja. Može se... Ali niti njezine sudbine, naravno. Ona je baciti tu oko na pojedine poglavlje. Tako da sva su poglavlja zaokružena. I velim, ja bih uistinu ovu knjigu preporučio svakome kome je stalo do čitanja kao takvog. Profesor Akmađa, veliki posao i za vas. Knjiga je na policama naših knjižara, knjižnica. Ona će živjeti svoj neovisan život dok vi smišljate što ćete ili ste već smislili pa sad se pripremate za novi ulazak u neki arhiv. Što vas sada na ovom znanstvenom planu intrigira i koji su vam autorski planovi? Iskreno ću priznat, i prije nekoliko godina kod predstavljanja jedne druge moje knjige sam rekao moram napraviti knjigu o Kuhariću poslije što bude. Ja to ponavljam. Znači, napravio sam ovu knjigu o Kuhariću i to je istinski moj vrhunac moje karijere. To ne znači da neću više pisati, da pače, već pišem. Sada bi malo odmorio od ovakve knjige, objavljujem dalje dokumente koje sam već dugo krenuo objavljivati i bavit ću se s time koliko god mognem dok se ne stvori neka nova ideja. No, ovdje bih se samo nadovezao na kolegu Mikića. Meni je jako bitno kod ovoga kako će se čitati ova knjiga. Ne samo ko će čitati, nego kako će. Jako me smeta kada se ona čita u smislu izvlačenja pojedinih rečenica, bez konteksta. Ona se, bar poglavlje se mora pročitati cjelovito da bi se razumjela ta rečenica. Izvlačenje rečenica neće donijeti dobro, niti će imati koristi od toga ni historiografija, niti javnost i stvaranje kroz tu jednu ili dvije rečenice nekakvog općega dojma Kuharića. Ne može se Kuharić sagledati kroz jednu rečenicu.
kuhar se mora sagledati kroz cijeli njegov život ili bar kroz određeno razdoblje njegovog života. U tom smislu ja pozivam čitatelje da je pokušaju razumjeti temeljitim čitanjem. Kaže, ne mora sve, ali bar onog poglavlja koji im se sviđa. Da, ovo je poziv protiv površnosti u stvari. Kao što nije ni nastajala površno, ne može se na taj način iščitavati, ali svakako ne želimo ljude koje ona zanima odbiti od knjige. Ona je, kao što ste vi, gospodine Mikiću, rekla, otvorena, na mjestima polemična, intrigantna, zanimljiva i osvjetljava jedan u stvari dugački period naše zajedničke povijesti. A vi ste, profesor Akmadža, rekli da već pišete. Pa dajte evo za naše gledatelje, otkrijte nam, ako možete, naravno, ako želite, o čemu vi to pišete nakon knjige o Kuhariću. Već ima serija, niz mojih knjiga, Crkva i država, dokumenti iz vremena komunizma. Sad posebice sa jednom kolegicom iz Osijeka radim Đakovačku biskupiju, a s jednim kolegom radim na objavi zapisnika vjerske komisije koji postoji u arhivu, tako da se iz tih dokumenata vidi što se to razgovaralo i govorilo na sjednicama, znači partijske vjerske komisije, o crkvi i tako dalje. Gospodo, hvala lijepa na ovome razgovoru. Hvala vam. Hvala vam na pozivu. Poštovani gledatelji, predstavili smo knjigu Franjo Kuharić, kardinal i vlast, autora Miroslava Akmadže. Sa mnom je bio i gospodin Anton Mikić. Hvala vam lijepa. Do sljedećega gledanja.